županu, gospodinu Petriju i svim organizatorima u Ličko-senjskoj županiji još jedne ove 26. Jesen u Lici, sjajnoj gospodarskoj, poljoprivrednoj i turističkoj manifestaciji koja svake godine privlači sve više izlagača, njih čak 350 ove godine iz svih hrvatskih županija i zadovoljstvo je vidjeti da ovih ljudi prođe i posjeti Gospić tijekom početka listopada i kroz ovih nekoliko dana uživa u autohtonim proizvodima i lijepom programu. Drago mi je da vlada još jednom provela da jedan šnel kurs o tome da li je Wiesbaden u Ukrajini ili u Njemačkoj, kakav je kredibilitet države koja je saveznica NATO u zadnjih 15 godina na najvažnijoj krizi na europskom kontinentu, koja nije u stanju niti dva časnika poslati ove godine, a maksimalno 5, ili 4, 5, 6, u ovu misiju potporno, dakle NATO, ova još manji angažman nego ona koja je bila EU misija. Uglavnom, koliko ja shvaćam, ako oni ne budu za, onda neću imati dvotrećinsku većinu, svrstat će Hrvatsku uz Mađarsku. Ja razumijem Orbana. Orban ima deal s Putinom, ima jeftin plin i jeftinu naftu. Zanima me koji deal s Putinom ima Milanović. Hrvatske, koja je zemlja koja je bila žrtva velikosrpske Miloševićeve agresije, koja bi trebala biti prva imati refleks solidarnosti. Srećom, u Hrvatskoj postoji hrvatska vlada, postoji HDZ i naši partneri i zato je podrška Ukrajini stalna i kontinuirana i konzistentna i bit će tako i u budućnosti. Zahvaljujući nama smo do sada dali oko 300 milijuna eura pomoći Ukrajini, dali smo ogromnu potporu i da ćemo i dalje.